Kao zastupnik u Hrvatskom parlamentu iz kluba Mosta, naravno, organizirao sam danas okrugli stol na temu moratorija na poljoprivredno zemljište i dobro znamo da krajem mjeseca lipnja ističe moratorij na našu zemlju i stranci će, dakle, moći u doslovnom smislu kupovati sve ono što žele kupovati. Dakle, bili su nam danas ovdje sveučilišni profesori, ljudi koji se bave stočarstvom, poljoprivrednici, govorili su o svojim teškoćama i o svemu onome što je za njih bitno. Pa prvo molim profesora Romića da nam se obrati, a onda Ivana Tešiju. Hvala lijepa. Evo, ja bih samo htio reći da je bila čast govoriti o Hrvatskom saboru. Ja sam govorio sa dvije pozicije. Jedna pozicija je bila kao bivši ministar poljoprivrede. Bio sam sretan u jednom trenutku kada sam mogao potpisati dokument koji se zove stavljanje moratorija na kupovanje poljoprivrednog zemljišta strancima. Taj dokument sam obrazložio tada u tom vremenu da ćemo poljoprivredno zemljište pripremiti, da ćemo naše poljoprivredne proizvođače pripremiti za takvu aktivnost. No međutim, evo, nakon toga kao znanstvenik radio sam na dokumentima koji su definirali stanje poljoprivrednog zemljišta u Republici Hrvatskoj i faktički detektirali da imamo preko 800.000 hektara zapuštenog poljoprivrednog zemljišta, da mi ne vodimo adekvatnu politiku raspolaganja zemljištem i da ne vodimo računa o resursima, što je na neki način najvažnije za bivstvo ljudi u ruralnim prostorima i u Republici Hrvatskoj. Tešija, možete biti, pa će se vidjeti onda što će. Pozdrav svima. Meni kao poljoprivredniku i nama kao poljoprivrednicima je jako drago da je neko zainteresiran za hrvatsku poljoprivredu, jer je situacija alarmantna i tužna, jer na zadnjih 10 godina sa ruralnih područja je selilo 500.000 ljudi. Poljoprivrednici imaju problema sa dodjelom državnog zemljišta koje stoji prazno, zarasta u šikaru, a država još nije riješila raspolaganje državnog zemljišta koje je, evo, već pratimo po medijima, iz mjesta u mjesto su ljudi nezadovoljni, zemljište dobivaju podobni pojedinci, a ne oni stvarni poljoprivrednici i poljoprivredni proizvođači. Želim na kraju da vam se obrati Istrijanka, žena koja u Istri uzgaja boškarine, autohtonu pasminu, i koja je u velikim problemima. U Istri imamo više od 40.000 hektara zapuštene zemlje, a onda žena koja više od 20 godina se bavi stočarstvom ne može dobiti zemlju, platiti je, dakle, da uzgaja stoku na zemlji. Dobar dan, ja sam Silvija Terlević, dolazim iz Istre, imam 50 grla istarskog goveda i nemam dovoljno zemlje za uzgajati naše govedo, i pa bih molila da se to čim prije riješi i da nam država da zemlju u zakup. Hvala.